Andrić dogovora Reni dao rok do utorka. Znam što govori, nemam temperaturu danas. Kiro pak tvrdi da nije rekao da su ove izjave na Jubitu poslane iz SDP-a. Nisam posuđivo niti da li to radi ova ili ona stranka. Hrvatska postala članicom Eurotransplanta. A Sabor u prvom čitanju podržao prijedlog novog zakona o prostornom uređenju i gradnji. Duge cijevi jakih snaga MUP-a imala... Oprostite, imala je posla, joj, kad se spunim sve na te duge cijevi. Jezus. Uz uporabu tjelesne snage i sredstava za vezivanje. Uvičen napadač iz velike Gorice. Wow. Vrijedilo je, znači, kolonizirati se. Pozor, aktualni 101, u eteru, radija 101. Paški za greh, duh paše ja, vojnem se. Novi rok do kojeg se Ingra mora izjasniti oko Arene Zagreb je utorak. Ako se do tada ne postigne dogovor, idemo s alternativnim rješenjem, izjavio naš zagrebački gradonačelnik Milan Bandić na današnjoj presici. Skratiše time rok za odluku o tome hoće li Zagreb dobiti novu rukometnu dvoranu ili će se eventualno obnoviti dom sportova. I ukoliko do utorka, znam što govori, nemam temperaturu danas. Do utorka, nemamo vremena. Kolega Jelušić, kolegica Zeković, s naše strane ljudi odgovorni za dogovor na partnerskoj osnovi. Ne postignu dogovor, mi ćemo u srijedu ponuditi alternativno rješenje. Bandić je još jučer rekao kako je četvrtak zadnji rok koji grad Zagreb daje konzorciju Ingra Tri Granitu za gradnju arene u kojoj bi se održavalo svjetsko rukometno prvenstvo 2009. godine. Grad će u pregovorima i dalje inzistirati na pet stvari. Zagreb arena mora biti multifunkcionalni objekt. Drugo, ugovorom mora biti utvrđena vrijednost objekta na dan predaje u zakup. Fiksna. Treće, troškove održavanja mogu biti veći od 300 tisuća eura godišnje. Četvrto, ugovorom predvidjeti mogućnost otkupa objekta nakon proteka 5 godina za preostali iznos vrijednosti. I peto, izuzetno bitno, ugovorom urediti način predaje vlasništva nakon proteka 28 godina. Ponovio je da grad Zagreb neće pristati na ucjene, odnosno da neće pristati na nešto što bi štetilo interesima grada, jer se, kako je rekao, radi o velikom novcu. Pa on njima je cilj ekstra profit, a mi želimo zaustaviti na profitu. Pa to je interes grada. Oni ako razvira ekstra profit, onda ja nisam dobar pregovarač. Aktualni 101. Ja sam član Hrvatske demokratske zajednice i član sam vlade. I vrlo štetno je spominjati Hrvatsku demokratsku zajednicu, na taj način vrijeđate sada ovdje za stolom i mene. To pričaju oni koji nemaju baš pameti previše. Nije trebalo dugo čekati da SDP-ovci reagiraju i na jučerašnje navodne izjave prvog MUP-ovca Ivice Kirina, da su filmiće s njegovim biserima na YouTube stavili SDP-ovci i da je do te spoznaje došao praćenjem tragova računalnih servera. Milanka Opačić je u ime SDP-ovog zastupničkog kluba u Saboru jutro zatražila da se prekine sjednica i zatražio od Kirina dolazak u sabornicu kako bi se očitovao. Kako je Kiro, koji je u međuvremenu demantirao sam sebe danas u Virovitici, a predsjedavajući Luka Bebić nije udovoljio njihovom zahtjevu, zastupnici SDP napustili su sabornicu i održali hitnu presicu, na kojoj je Milanka rekla: tražim od ministra Kirina da pokaže nalog na osnovu kojega je tražio istragu i došao do, citiram, praćenja servera. Ukoliko taj nalog ne može pokazati, tražimo da danas na sjednici vlade podnese ostavku. Kriminal. Ne radi se samo o zloupotrebi javne funkcije u svrhu obračuna s političkim suparnicima, već i o odljevanju straha korisnicima interneta, kao najslobodnijih medija, dodala Opačićka. Neprihvatljivo je da ministar unutarnjih poslova zloupotrebljava svoju poziciju za osobni i politički obračun. Posao policije i ministra unutarnjih poslova je zaštita građana od kriminala i progon korupcije, a ne obračun sa političkim strankama. U ovom trenutku SDP je bez jednog dokaza optužen za montiranje Kirinovih izjava. Ako je policija doista tragala za autorima filma na Jubi to, kako to kaže ministar Kirin, onda je pitanje na osnovu čije odluke, temeljem kojeg zakona. Ja sam član Hrvatske demokratske zajednice. Kirin je iz rodnog mjesta odaslao demanti. Ne, ja to nisam uopće rekao i to je nekorektno od novinara koji su stajali gdje smo mi neformalno razgovarali. Niti mi je ikada palo na pamet da se služim sa takvim stvarima. Zapravo je to nije ni posao, ni ministar, ni sasvim unutarnji posao. Nama trebaju droge, oružja. Ja osobno smatram i zato ću još jedan ponoviti. Ljudi koji su počinili kriminal imaju ime i prezime. Iako je više medija prenijelo da je Kirin potvrdio, ću ga je prekinuti.
Dakle, prenijela je da je Kirin potvrdno odgovorio na pitanje jesu li Filmić i poslani iz SDP-a, a danas ministar tvrdi... Ovo i vi nisam potvrđivao niti da li to radi ova ili ona stranka, nego sam samo rekao da ima politički motiv, jer su obično samo političari jednih stranaka, dok drugih nema. Mi ugled i povjerenje... A da ministar nije prozvao SDP-ovca i da policija ne istražuje slučaj Ubi to, lijepo je objasnio MUP-ov glasnogovornik Zlatko Mehun. Tekst u Večernjem listu zapravo je zaključak novinara na neformalni razgovor sa ministrom unutarnjih poslova i sa Kirinom. Kada ga je novinar upitao da li zna tko stoji iza takvih materijala koji se objavljaju na YouTube-u, ministar unutarnjih poslova da sam ministra Kirina urije protiv pitanjem, a znate li vi tko stoji iza toga? Na to je novinar odgovorio znam i sam zaključio ono što je kasnije napisao u tekstu. Ministar nije eksplicitno spomenuo nikoga, niti bilo kakvu stranku u tom tekstu. Apsolutno nikakve policijske istrage nema, kuda bismo došli kad bi se bavili takvim stvarima. Hrvatsku demokratsku zajednicu, na taj način vrijeđate sada ovdje za stolom i mene. Ipak o zakonskim i tehničkim mogućnostima za Kirinovo eventualno praćenje servera upitali smo Lucijana Carića, kolumnista računalnog časopisa Bug. Ja ne znam što on je rekao, to ja ne znam, ja nisam bio pored njega i ne znam što on je rekao, ali ono smatram, prvo smatram da je to moguće, ali smatram isto tako da ako je neko to napravio da je prekršio zakon i ovlasti, to je sigurno, ne? Tehnički podaci bi se mogli dobiti od Googla vlasnika Ubitoa, no vjerojatno samo po američkom sudskom nalogu, jer bi se Google u slučaju neovlaštenog davanja privatnih podataka mogao suočiti s golemim tužbama i gubitkom ugleda. Druga je mogućnost da podatke bilježe domaći internetski provajderi. Provajderi bi mogli bilježiti ko gdje ide, ali ja ne vjerujem da to rade jer to bio ogroman impakt na performansu i trebalo bi gomilu podataka spremat, ne? Tako da ne vjerujem da to provajderi rade, a drugo, ako to provajderi rade, ja ne želim biti korisnik od provajdera koji to radi. What a beautiful day. Hrvatska danas postaje punopravnom članicom Eurotransplanta, čime se značajno povećavaju šanse za nalaženje organa pacijentima koji su dugo na listama čekanja za presađivanje. Nakon potpisivanja ugovora zdravstveni ministar Neven Ljubičić je rekao da će se čekanje uvelike skratiti, sve zahvaljujući velikom napretku koje Hrvatska ostvarila u posljednje vrijeme i to kako bi zadovoljila uvjete ulaska u europsku organizaciju. Danas s ponosom mogu kazati da prema broju realiziranih donora, ali i broju transplantacija organa po stanovniku, Republika Hrvatska se pridružila visoko razvijenim zemljama. Ako uzmemo samo posljednje dvije i pol godine, vidjet ćemo da je broj transplantacija u Hrvatskoj veći nego što je bio 10 godina unatrag. Imamo dosta dobre jetre. Hrvatska je u manje od godinu dana kandidatskog statusa u Eurotransplantu potpuno zadovoljila svojom suradnjom, rekao je šef te organizacije Bruno Majser. 9 livers were imported into Croatia. 9 jetri je uvezeno u Hrvatsku, a 9 ih je izvezeno iz Hrvatske. Tako su životi spašeni u Hrvatskoj i u drugim zemljama Eurotransplanta, a to je za mene najbolji dokaz sjajnog uspjeha ove suradnje. Najbolji dokaz da imamo dobro jetri. Naše liste čekanja od danas postaju dio međunarodne liste, što bi trebalo značajno popraviti situaciju u kojoj na presađivanje organa trenutno čeka oko 1000 pacijenata, dok se u Hrvatskoj godišnje transplantira manje od 200 organa. Najviše ljudi čeka transplantaciju bubrega, pa je zbog ulaska u Eurotransplant među najsretnijima prvi čovjek udruge transplantiranih i dijaliziranih bolesnika, Ivan Prpić. Navodno će sada morati po tom standardima biti ekipirana dežurstva koja će kroz cijelu godinu valiti bubreke, odnosno primati ovoca i vršiti transplantaciju ili razmjene sa drugim zemljama ako nemamo podobnog primaoca. Momentalno na listi je negdje oko 640 pacijenata u Hrvatskoj koji čekaju, koji su obrađeni, ali standard europski su nešto malo stroži i drugačiji, te će se liste morati nešto nadopuniti, ali to je već stvar struke liječnika. Hrvatska se pridružuje Austriji, Njemačkoj, Sloveniji i zemljama Beneluksa s ukupno 120 milijuna stanovnika, pa će se značajno smanjiti mogućnost da neki organ ne nađe primatelja, što se u manjoj mjeri u manjoj zemlji često zna dogoditi. Raduje se zbog svega toga i hematolog na zagrebačkom KBC-u Mirando Mrsić, iako je situacija na području njegove djelatnosti koštane srži neusporedivo bolja. Kod transplantacije koštane srži ne morate imati donora, odnosno kadavera, to su živi donori koji
su se odlučili da jedno dana kada nekome treba daju koštanu srž. Tako da ćemo sa ovom našom akcijom koju je pokrenula zaklada Ana Rukavina i tim jednim velikim registrom koji sada broji 23.000 ljudi krenuti u drugom pravcu. To znači da ćemo mi moći onda koštanu srž i ponuditi i Europi, a ne samo da dobivamo koštanu srž iz Europe. Akciji zaklada Ana Rukavina pridružili su se danas i djelatnici MUP-a. Pripadnici specijalne interventne policije organizirano su davali krv na Policijskoj akademiji, čime su ušli u registar potencijalnih darivatelja koštane srži oboljelima od leukemije i limfoma. Slušate Aktualni 101. Novi zakon o gradnji i prostornom planiranju, kojim su vladajući uz ostalo naumili smanjiti broj potrebnih dozvola za gradnju, saborska je opozicija nazvala povijesnim i dugo očekivanom revolucijom u graditeljstvu, ali i populističkim napravljenim u predizborne svrhe. Vjerojatno su već svi čuli da za gradnju obiteljskih kuća površine do 400 četvrtnih metara i poljoprivrednih zgrada do 600 kvadrata više neće trebati lokacijska građevinska dozvola, nego samo rješenje o uvjetima gradnje, za što će trebati priložiti jedino idejni projekt i vlasnički list. Budući graditelji sigurno znaju i da izdavanje rješenja više neće biti u nadležnosti ureda državne uprave, nego da će svoje papirologe baviti posebni upravni odjeli koji imaju osnovati svi gradovi, više od 35.000 stanovnika, molim lijepo. Da, ubrzanje neće dati toliki efekt, nego smanjiti kvalitetu gradnje, jer nema kontrolnih mehanizama, uvjerena je HNS-ova arhitektica Alenka Košišić-Čičin-Šajn, koja upozorava i da jedinicama lokalne samouprave zakon donosi dodatne troškove. To naplatili. Umnožite 550 ljudi puta 12 mjeseci puta plaća, bruto plaća od 15.000 kuna, pa ćete vrlo jednostavno doći da bez materijalnih sredstava, bez kompjutera, bez fikusa i bez klavira to iznosi 200 miliona. Samo jednom jednostavnom matematikom, vrlo jednostavnom, 12 mjeseci puta 15.000 kuna puta 550 djelatnika. I to radi, sad se to prenosi sa države na obzu županijama. Vlada je u ovogodišnjem proračunu predvidjela novac za njihove plaće i uredbom se obvezala da im se plaće osiguraju u narednim godinama. Odgovara resorna ministrica Marina Matulović-Dropulić. Ti jedinice lokalne samouprave, znači županije i veliki gradovi, će dobivati ta sredstva i tu problema nema. Što se tiče svih kompjutera, stolova, stolaca i tako dalje, oni naravno da u istim prostorima nastavljaju rad i nastavljaju na istim kompjuterima, na istim ovima taj rad. U raspravi su otvorena i brojna druga pitanja HSP-ovom Peru Kovačeviću. Nitko nije odgovorio hoće li i kada država stati na kraj građevinskim lobijima kojima se prilagođavaju prostorni planovi, kako na Jadranskoj obali, tako i u Zagrebu. Imali smo primjer Cvjetnoga trga, imali smo u gradu Zagrebu, imali smo primjer Staroga trnja, sad se pojavljuju primjer Vrbika, sad se pojavljuju novi slični primjeri. Kad je riječ o gradu Zagrebu, gdje je vidljivo da se sve radi i da svaki urbanistički plan u gradu Zagrebu za pojedino područje je upravo u funkciji građevinskih i drugih lobija, jer oni su investitori i za njihove potrebe se sve prilagođava. Na primjedbu IDS-a Damira Kajina da će zakon ipak najviše koristiti malom čovjeku, imao je potrebu reagirati HDZ-u dometraša Franjo Rapović. Mislim da je to jedna ružna pojava u Hrvatskom saboru da dijelimo ljude na male, obične i na nas velike, neobične. Ne mislim na sebe, nego na zastupnike ili ministre ili nešto. Ja sebe smatram uvijek istim. I onda kad sam bio Franjo Rapović košarkaš ili Franja Rapović kad sam bio učenik u svome selu u školi i sad kad sam saborski zastupnik. I ne vidim razliku između mene, gospodina Lesara, vas, osim možda u centimetrima. Aktualni 101. Ko da se Bog zna što nije ni desilo, a možda je upravo to. Vlada je svoju sjednicu danas odradila u Virovitici. U stopu ih je pratila i pažljivo slušala Maja Šurina. Vjerovatno zadnja sjednica vlade izvan Zagreba u ovom mandatu održana je danas u Virovitici. Premijer Sanader pohvalio se pritom kako je ova vlada na svojim sjednicama izvan Zagreba u lokalne projekte uložila 303 milijuna kuna, ne uključujući prenijete državne nekretnine i međunarodne potpore. Sanader i financ ministar Ivan Šuker iskoristili su priliku i kako bi se još jednom pohvalio
zahvalili makroekonomskim pokazateljima i obračunom proračuna za prošlu. Sjetio je dr. Ivo kako je ova vlada u protekle 3 godine uspjela prepoloviti proračunski deficit, a ostvareni su i pomaci što se tiče gospodarskog rasta, koji je za prošlu godinu iznosio 4,8%. Što se pak tiče nezaposlenosti, pohvalio se Ivo da je broj zaposlenih u zadnje 3 godine povećan za 90 tisuća. Zabilježen je i rast industrije, trgovine i turizma, te brži rast izvoza od uvoza. Ulagalo se, veli Sanader, i u društvo znanja, pa se sukladno s time ulaganja u obrazovanje povećana za 22,8%. Ministar Šuker nadodaje pak da je prošle godine po prvi put smanjen udio javnog duga u BDP-u. No, također je iskoristio i priliku kako bi se obračunao sa oporbom. Osvrnuo se na one koji su danas kunu u radnička prava, a koji su iza sebe ostavili dugove, i to je ponajviše prema zaposlenicima u MUP-u, u sektoru obrazovanja i MORH-u. Vlada je u zadnje 4 godine nastavlja Šuker na sudske sporove iz bivšeg mandata isplatila 1,5 milijardu kuna. Veli Šuki da je neisplaćivanje tih novaca elementarno kršenje prava zaposlenika. Poručio je da u Hrvatskoj vlada porezna disciplina, tako odbaci optužbe o nelikvidnosti. Ne može netko reći da ako država nekog blokira zato jer nije platio poreze, da je to nelikvidnost. Naprotiv, možemo reći da tako potičemo korupciju, zaključio je Šuki. Uhićen je Josip Polanec, 53-godišnji radnik građevinske firme, koji je rano jutros kod Velike Gorice za sad nepoznatih razloga iz pištolja ranio dvojicu svojih kolega. Izvestila nas je Marina Burazer iz Zagrebačke policije. Uhićen je u 13.30 sati na Savskoj cesti i uz uporabu tjelesne snage i sredstava za vezivanje doveden u službene prostorije policijske postaje na Trešnjevci. O motivu ćemo više znati nakon provedene kriminalističke obrade. Po dosadašnjoj istrazi Josip se jutros oko 6.45 dovezao u firmu PGM Turković u mjestu Lekneno kod Gorice i tamo ispalio više hitaca, ranivši 33-godišnjeg Zlatka Matkovića i 3 godine starijeg Dražena Bedjića. Oni su kolima hitne medicinske pomoći prevezeni u kliniku za traumatologiju. Mlađi je lakše ozlijeđen, radi se o prostrelnoj rani lijeve natkoljenice i okrznuća desne, dok je stariji teško ozlijeđen, odnosno on ima prostrelne rane i lijeve i desne natkoljenice i prijelome na lijevoj i desnoj natkoljenici. E, kako je policija bila uvjerena da će on bježati u smjeru Zagreba, obično kad neku pljačku napravi u Zagrebu, da ljudi bježe van Zagreba, ali ako se nešto napravi van izvan Zagreba, onda sigurno ljudi bježe u Zagreb i čekaju u koloni da ih se uhiti. Tako je, evo. Tako je policija oboružena dugim cijevima do 9.30 blokirala ceste u potrazi za bjeguncem. I evo vidimo, ipak je ta akcija uspješno okončena. Neće pokreti koliko si koliko si udruge, opozicija stranke partije, oporba udruženja koliko si pokreti. Vladina odluka kojom su raspisani izbori za vijeća i predstavnike manjina u jedinicama lokalne samouprave je protuustavna. Zajednički je stav predstavnika talijanske manjine Furia Radina i predstavnice češke i slovačke manjine Zdenke Tunhil. Kažu da je vlada u potpunosti zanemarila i grubo prekršila odredbu ustavnog zakona koji nudi manjinama pravo na vijeće manjina u onim jedinicama u kojima su zastupljene više od 1,5%. Na taj način prepolovljuje se zakonom propisani broj vijeća nekih manjina. Furia Radina pominje da je vlada na prethodno upozorenje rekla kako bi došlo do apsurda u slučaju primjenjivanja ustavnog zakona. Od bilo kojeg zakona, pogotovo od ustavnog zakona, možete odustati samo u slučaju da ga promijenite. Ne postoji nikakav drugi način ili da suspendirate neke odredbe. U općini Kršan u Istri, na primjer, živi 180 i nešto Bošnjaka. To čini 5,8% stanovništva. Zbog toga što čini 5,8% stanovništva je izabran Bošnjak. Međutim, budući da je ukupan broj Bošnjaka u Kršanima manji od 200, neće se raspisati izbori za predstavnike vijeća manjina, te je time selektivno primjenjivan ustavni zakon i zanemarena zakonska odredba o 1,5% koja jamči pravo na vijeće manjina. Mi u Talijanskoj uniji smo odlučili sljedeće. U mjestima gdje nisu poštivana naša prava, bojkotirat ćemo izbore. Mi ćemo dati upute da se niko ne kandidira za predstavnika za nacionalne manjine tamo gdje imamo i danas pravo na vijeća za nacionalne manjine.
Zdenka Čuhnil je izvijestila da će češka manjina umjesto dosadašnjih 7 zbog ovakve primjene ustavnog zakona imati 4 vijeća, a slovačka manjina imat će jedno vijeće manje. Zastupnici su zatražili od vlade raspisivanje dopunskih izbora, a u suprotnom najavljuju bojkot i ustavnu tužbu. Aktualni 101. Zaštita okoliša je najvažnije nacionalno pitanje i prioritet je svakom gospodarskom i drugom razvoju, ističu HSP-ovci Miroslav Rožić i Tonči Tadić, koji su ostali zgroženi rezultatima nacionalnog izvještaja Ministarstva zaštite okoliša, koji je jučer predstavljen u Saboru. Rožić naglašava kako razvijene zemlje koje su uništile okoliš sada ulažu golema sredstva kako bi pokušale vratiti prijašnje stanje, što je nemoguće. Hrvatska se treba razvijati do granica obnovljivosti prirode i okoliša, koje Rožić naziva najvećim i jedinim našim kapitalom. Ovo izvješće govori da se 80% industrijskih voda, otpadnih voda ispušta rektno u vodotokove, a mi govorimo o vodi kao strateškom resursu. No, nije napravljen nikakav plan sustava gospodarenja otpadom. Nemamo nikakvog rješenja za opasni otpad. Pazite samo ovu, molim vas, samo ovu rečenicu iz ovog izvješća. Stanje zraka u Republici Hrvatskoj puno je povoljnije nego 1990. godine. Ja ću na to odgovoriti samo jednu stvar, Sisak. Suđenje generalima Gotovini, Čermaku i Markaću moglo bi početi tek za godinu dana. Prema neslužbenim informacijama koje su njihovi branitelji dobili iz Haškog suda, suđenje trojice generala moglo bi biti stavljeno na raspored tek nakon kraja suđenja u predmetu Delić, koje neće završiti prije idućeg svibnja. No, sazivanje suđenja u isključivo je nadležnosti sudskog vijeća, koje još nije donijelo odluku o novom terminu. Zbog potpuno... A govorimo o sporosti našeg sudstva. Mogu. Promašaja. Dakle, zbog potpunog promašaja obnove Splitske rive, gradske SDP i HNS traže ostavke gradonačelnika Zvonimira Puljića, člana poglavarstva Branka Poljanića i splitskih konzervatora na čelu s Joškom Belomarićem. Oporbenjaci tvrde da se s obnovom rive drastično fulalo u svim segmentima, te da je ista dobra došla samo HDZ-u konstruktoru i nekima s liste Velog mista. Uz to zgroženi su bahatošću gradske vlasti koja, kako vele, nije prihvatila ni jedno od dobronamjernih upozorenja prije početka izvedbe. Posebna je priča rasvjeta na Dioklecijanovoj palači, jer su na spomeniku nulte kategorije izbušene goleme rupe kako bi se ista postavila. Nema to, kad je izdržala 2000 godina, pa to mi je zrihtalo za par minuta. Moju visinu, 1,60 m, još nekak, ali... Zovem sad, na tebe ti već... Da, bi zapravo glavu. Da, bi. Jer to po rimskim mjerama, naši Rimljani su bili mali. Vrhovni sud je potvrdio prvostupanjsku presudu Županijskog suda u Koprivnici kojem je Dražen Dočić iz Kalinovca osuđen na 40 godina zatvora zbog dvostrukog ubojstva i pljačke u Đurđevoj poslovnici FINA-e u listopadu prošle godine. Kako se doznaje na Koprivničkom županijskom sudu zbog pretrpanosti zatvora, 33-godišnji Dočić u istražnom pritvoru u Bjelovaru još uvijek čeka da ga se prebaci na izdržavanje kazne, no? Policija opet je odbacila tvrdnje da su placi tijekom jučerašnje norijade brutalno nasrnuli na grupu maturanata i jednog od njih šakom razbili nos. Potvrdili su zato da su privedena 33 maturanta, dok su sedmorica tineđera završila u marici zbog sumnje da su tijekom partijanja na gradskim ulicama Jarunskom jezeru krali od maturanata. Ovo me je počelo curit krv samo od sebe, inače problema čovjeka, ali ima sad curiden krvi, pa mu je baš kad su ovi bili blizu, njemu je počelo curit krv iz nosa. Bili je bezobrazan. Da, da. Od bezobrazuka mu curila krv iz nosa. Tako da ja vam svima, dragi maturanti, ako ste bezobrazni. Dvojice iz vladajućeg trolista borave, dakle, izvan države. Da sam to prije znao. Šef sabora u Šeksi u Bratislavi sudjeluje na dvodnevnoj konferenciji predsjednika parlamenta zemalja Europske unije. A prije predviđeni bilateralni susret okupljenima je u svom govoru naglasio važnost koju proces institucionalnih reformi Unije i donošenja novog ugovora, ali se govori o ugovoru, imaju za Hrvatsku. Predsjednik Mesić se pak obreo u češkom gradu Brnu. Na tradicionalnom sumitu, ali ne, predsjednika država Srednje Europe. Niti brnske one knedle ne jede, ja znam, nema vremena. Teme razgovora su klasične europsko jedinjavanje, jačanje suradnje i brnske knedle. Svijeta.
Američki kongres usvojio sporni zakon o financiranju ratova u Iraku i Afganistanu vrijedan 120 milijardi dolara. Zakon na koncu ipak ne poziva na povlačenje američkih soldjera iz Iraka iduće godine, pa se očekuje da će ga George Bush potpisati već danas. New York Times i TV Network CBS istodobno su objavili rezultate nove ankete prema kojima rekordnih 76% Amerika smatra da se rat u Iraku odvija loše. Čak i većina republikanaca sad misli da Amerika loše stoji u Iraku. 60% građana podržava povlačenje zemlje, a gotovo isti postotak smatra da invazije nije ni trebalo biti. Postotak protivnika Bushove iračke avanture mogao bi još malo porasti nakon što je vojska objavila da su šestorica njezinih vojnika poginula od mina i pobunjeničkih napada diljem Iraka. I dalje je nemirno i u pojasu Gaze, gdje je Izrael noćas izveo niz zračnih udara, uključujući i kontrolnu točku blizu kuće palestinskog premijera Ismaila Hanije. Palestinci su po običaju uzvratili ispalivši 5 projektila na izraelski teritorij, ali bez posljedica. Prema rezultatima jutros objavljenih izlaznih anketa na općim izborima u Irskoj vodi vladajuća građanska stranka premijera Bertija Ahtersma s gotovo 42% glasu. S tolikim postupkom stranka Fianna Fáil dosegnula bi rezultat od prije 5 godina, što bi Ahernu moglo donijeti treći premijerski mandat u nizu. A Sjeverna Koreja ispalila je više projektila kratkog dometa prema Japanskom moru. Istog dana, kad je njen južni susjed predstavio prvi razarač sa sofisticiranim sustavom za obaranje neprijateljskih raketa i aviona. Brod košta milijardu dolara i trebao bi biti prvo oružje Seula u uspostavljanju, odnosno sustavljanju, pardon, mogućem napadu Sjevernih Koreana. Aktualni 101. Renata Balls-Krogan, Sylvester Rubenak su učitali. Dobro, kada smo stavili u tom tonu, daj, onda... Daj, možeš ti malo neke, zadovoljali sam, znači, kada, koje godine je bilo... Šta je bilo na današnji dan? Ma to znaš šta je bilo, šta? Ali od koje, zakaj se to slavi baš na vas? Od koje godine to ima veze, to sam gledao. Evo, evo, prvi puta mi ovaj moj ne radi internet. Evo. Je neke sprečko. Dobro, realizirao je Mario Đurek. Novinar je Samo Cvitković, Marko Jurčić, Tim Perkov, Maja Šurina, Marko Jurčić, da. Našao! Ema Tarabokija, Saša Tešić i Petar Panjkota. Uredila je Vesna Vrban Kuzmanović. Yes. Pa to moraš ješa od kudija onda taj podatak. Ne, ne, zakaj. Iz moje glave, iz memorije. Sjećam se, ja sam bio mali, ja sjećam se. Daj ti pusti ovi prognozu. Da, ulazi u reklamu.